Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na još jedan sat hrvatskoga jezika. Danas ćemo pročitati tekst U čast našoj domovini Hrvatskoj. Tekst je napisao Marinko Marinović. Napišite u svoje pisanke školski rad i prepišite naslov. U pisanku napiši oluju ideja Moja domovina Hrvatska. Na što prvo pomisliš kada čuješ Hrvatska? Zapiši. Kada čujem Moja domovina Hrvatska, pomislim na zastavu naše domovine, Jadransko more, nizine, šume, planine i jezera. A na što vi prvo pomislite? Koje ste riječi zapisali? Bravo! Pročitajmo. Marinko Marinović, Hrvatska. Domovina moja rođendanski čista, s osmihom dječjim što ko nebo blista. Od Drave i Save do Jadranskog mora rastvao se vijenac od polja i gora. I gradići brojni gnjezdašta su svili. Tu hrvatski narod stoljećima živi. Domovina moja u svibnju se rodi, kao zraka sunca sija u slobodi. Kako ste se osjećali dok ste slušali ovaj tekst? Je li ovo pjesma ili priča? Tako je, to je pjesma. Po čemu prepoznajete da je ovo pjesma? Odlično, po stihovima i kiticama. Prisjetimo se, što je stih? Redak u pjesmi. Koliko pjesma ima kitica? Brojimo zajedno. 1, 2, 3, 4. Pjesma ima 4 kitice. Od koliko se stihova sastoji svaka kitica? Prva kitica ima 1, 2, 3, 4 stiha. Druga, isto 4. Bravo. Treća, također 4. I četvrta, 4. Dakle, svaka kitica ima 4 stiha. Rimuju li se stihovi? Pročitaj rime. Pogledaj prvu kiticu. Koje se riječi rimuju? Čista, blista. Bravo. Dalje, mora, gora. Svili, živi. Rodi, slobodi. Bravo. Još jednom ponovimo. Stihovi u pjesmi se rimuju. Odgovorite usmeno na ova pitanja. Kako zovemo pjesmu koja govori o ljubavi prema narodu i domovini? Domoljubna pjesma, bravo. Kako se zove domovina u kojoj živimo? Tako je, zove se Republika Hrvatska. O čemu govore druga i treća kitica? Što znači da hrvatski narod tu stoljećima živi? U kojem mjesecu domovina slavi rođendan? Što znači da domovina kao zraka sunca sija u slobodi? A znate li kako se zove praznik kada domovina slavi rođendan? Tako je. Zove se Dan državnosti. Točnije, 30. svibnja naša domovina slavi rođendan. Još jednom ponovimo, to je Dan državnosti.
Obilježavamo ga jer je tada prvi put zasjedao demokratski izabran Hrvatski sabor. Time je započelo stvaranje samostalne Republike Hrvatske. Na Dan državnosti ističemo hrvatsku zastavu i pjevamo svečanu pjesmu himnu. Kako se zove naša himna, znate li? Lijepa naša domovino. Tvoj je zadatak domovini nacrtati i napisati rođendansku čestitku. Budite kreativni. Sretno! Hvala na pozornosti. Doviđenja.